Od 23. do 25. ovog mjeseca oko 1800 učenika završnih razreda srednjih škola Varaždinske županije organizirano će proslaviti završetak svog srednjoškolskog obrazovanja. U organizaciji Policijske uprave Varaždinske, Varaždinske županije, grada Varaždina, koncertnog ureda i brojnih partnera pripremljen je bogat trodnevni program. Maturantika se tako nakon 2 godine virtualnog izdanja u svom 5. izdanju vraća u središte Varaždina. Program počinje u ponedjeljak 23. svibnja mimohodom maturanata ulicama Varaždina, a tada će biti izabrana i najodora. Nastavljamo utorak 24. svibnja u Parku mladih gdje će se održati sportski dan, a zaklada Sveti Mihael je pripremila nagrade za 3 najupornija i najizdržljivija maturanta. I nastavljamo 3. dan, znači u srijedu 25. svibnja, točno podne, maturanti će na Kapucinskom trgu zaplesati kvadrilju i poslati poruke mira. Ono što je bitno, znači da sve prođe u miru, u veselju i da taj njihov završetak škole bude nešto što će pamtiti. Grad se uključio zajedno sa Savjetom mladih grada Varaždina, Crveni križ će im čuvati stvari, koncertni ured će se pobrinuti za muziku, DJ-a, a ono što je i bitno reći da je grad sufinancirao, odnosno je platio troškove majica i edukacije plesa za kvadrilju koji će 600-tinjak maturanata izvesti na Kapucinskom trgu. Dobit će ovaj puta i narukvice koje nekad znaju kad idu u kafiće koristiti, znači za punoljetne i za maloljetne, tako da se zna vezano za točenje pića. Maturantika se po 5. puta održava na inicijativu Policijske uprave Varaždinske s ciljem da svi maturanti mogu uživati u zadnjim danima svog srednjoškolskog obrazovanja, podsjetio je načelnik Policijske uprave Varaždinske Predrag Benčić. Maturantika je organizirana kroz trodnevno vođenje programa sa proaktivnim aktivnostima sa ciljem sigurnosti i tolerantnog okruženja. Policija će na prostoru samog Parka mladih, gdje će se održati većina događanja, primjenirati preventivne mjere zajedno sa mješovitim ophodnjama u kojima će biti sastavu predstavnik profesora, predstavnik roditelja i kontakt policajci. U slučaju nužnosti intervencije ta će biti minimalna intervencija, opet sa ciljem prevencije i da se doista maturanti osjećaju sigurno i da se zabave. Na kraju bih želio svim maturanticama i maturantima zaželjeti puno uspjeha u njihovom daljnjem životu. Želio bih im zaželjeti uspjeha onima koji će kročiti u svijet rada, a onima koji će krenuti na fakultet da odaberu željeni fakultet. Plesanje kvadrilje s maturantima uvježbava plesni klub DND Varaždin, a za kišobrane se pobrinula Varaždinska županija. Sva 3 dana maturantike od 14 do 18 sati maturante će u Parku mladih zabavljati DJ, a u slučaju lošeg vremena program seli u dvoranu u Graberiju. Pozivam sve naše drage maturante da se uključe u to, da dođu predstaviti svoje odore, da sudjeluju u ovom programu i naravno ono što bi me posebno veselilo da prođe sve u redu, a ja sam siguran da će proći sve u najboljem redu.